Na ovih je dana prazno, no za samo dva mjeseca, ako ne i prije, slika Copacabane biti će potpuno drukčija. Kao i svakog ljeta, naime, ovdje će osvježenje od visokih temperatura pronaći stotine građana Osijeka i okolice. A kako bi sve bilo spremno za kupanje i zabavu, uređenje Kopike je već počelo. U športskim objektima najavljuju kako će prostor Copacabane ove godine biti još zeleniji no inače. Posadili smo negdje oko 150 sadnica drvoreda na prostoru Copacabane, tako da će korisnici kupališne sezone imati mogućnost se zaštiti od sunca. Pripreme za ovu sezonu znači su krenule, čisti se znači raslinje, kosi se trava, obnavljaju se prostori bazena. Bazeni će tako biti potpuno sređeni, od svježe boje do izmjene dotrajalih pločica, a novi će sjaj dobiti i cijela Kopika. Što se tiče cijene ulaza, ona će, kaže Ibrix, ostati na prošlogodišnjoj razini. Kupalište će biti ograđeno u prvom redu, znači zbog toga da se kupači zaštite od nekontroliranih ulaza sa biciklima, motorkotačima i eventualno znači sa domaćim ljubimcima. Ulaz će se naplaćivati, znači, ali to će biti besplatan, ulaz će biti za djecu do 12 godina. Do 18 godina ulaz će biti 2 kune, a za odrasle će biti cijena ulaza znači 1-5 kuna. Kad se sve zbroji, u Copacabanu će se ove godine uložiti oko 1.200.000 kuna. No ulagat će se ovdje još i više ukoliko se pronađe investitor za najavljenu izgradnju akvaparka, jedinstvene atrakcije u Hrvatskoj čije se vrijednost procjenjuje na 7 milijuna eura. Čekamo potencijalnog znači investitora, u kontaktima smo s nekoliko njih, nadamo se da bi mogli u idućoj godini možda i ozbiljno započeti neke razgovore oko investicija akvaparka na području Copacabane. Dok se pitanje akvaparka ne riješi, kupači će moći uživati u postojećim sadržajima popularne Kopike, koji će, najavljuje direktor športskih objekata, ove godine biti još bogatiji. Sve počinje početkom ljetne sezone između 5. i 10. lipnja.